promijeniti vlast, zato je zaista važno pobijediti HDZ, zato je zaista važno vratiti povjerenje svih građana u sustav. I kao što je rekla i kolegica, iznimno je važno i obrazovati suce, ali obrazovati, ja bih rekla, i djevojčice. Od malih nogu ih naučiti da se izbore za sebe. Od malih nogu ih naučiti da mogu biti sve što požele. Od malih nogu ih naučiti da nije u redu ako ih u vrtiću, njihovi prijatelji u vrtiću su nasilni prema njima. Dakle, obrazovanje počinje od malih nogu, od predškolskog odgoja do građanskog odgoja u školama. Zato izađite na izbore 17. travnja. Važno je, svaki glas je važan, važno je promijeniti društvo, važno je promijeniti osjećaj svih onih žena koje se danas boje izaći i uprti prstom u nasilnike